Jahve posla proroka Natana k Davidu. On uđe k njemu i reče mu, u nekom gradu živjela dva čovjeka, jedan bogat, a drugi siromašan. Bogati imaše ovaca i goveda u obilju, a siromašan nemaše ništa, osim jedne, jedine ovčice koju biješe kupio. Hranio ju je i ona je rasla kraj njega i s njegovom djecom. Jela je od njegovih i ja pila iz njegove čaše, spavala je na njegovom krilu. Bila mu je kao kći. I dođe putnik, bogatom čovjeku, a njemu bilo žao uzeti od svojih ovaca ili goveda da zgotovi gostu koji mu je došao. On ukrade ovčicu siromaha i zgotovi je za svog pohodnika. Tada David planu žestokim gnjevom na toga čovjeka i reče Natanu, živoga mi Jahve, smrt je zaslužio čovjek koji je to učinio. Četverostruko će naknaditi ovcu zato što je učinio to djelo i što nije znao milosrđa. Čitamo u drugoj Samuelovoj 12. poglavlje od prvoga do 6. stiha. Nastavljamo razmišljati o Davidomom grijehu i njegovim posljedicama. U prvome smo dijelu razmatrali pojavu griješnih namisli u Davidovom srcu, rađanje i razvoj njegovog velikog grijeha. Sada smo čuli kako David odlično zna kako treba usuditi grije kojega ga je netko drugi počinio. On u Natanovoj priči ne prepoznaje sebe. Pjesan je i ljut na ovakvog zlog čovjeka i pozivajući se na Boga, presuđuje takvom griješniku smatrajući da je i smrt zaslužio i da treba četverostruko nadoknaditi štetu. Isus je jednom prilikom rekao, što imaš gledati trnu u oku brata svoga, a prvna u oku svome ne zapažaš? Čitamo u Mateju 7.3. I upravo je to brvno, veliko deblo ili greda, mnogima zapravo najbolje povećalo za otkrivanje truna u očima drugih naš grijeh zapravo želimo pokriti prikriti traženjem i kritiziranjem grijeha kod drugih usput to je glavni razlog zašto smo skloni ogovaranju diskreditiranju drugih i slično mislimo da što više druge unizimo umanjimo Prikažemo i kao griješnike, time će naš grijeh, naše mane i slabosti biti manje vidljive. David je ljut i propisuje kaznu za bogatog kradljivca ovčice. Mi znamo kako treba s griješnicima. Ma ja bih njemu njega treba. I onda krenemo nabrajati što taj griješnik sve zaslužuje. Osućivanje drugih je zapravo bijeg od vlastite krivice. Natan je u ovome slučaju glasnik, dakle glas poši. On Davidu direktno ukazuje na njegov konkretni grijeh. Ti si taj čovjek, čitamo u drugoj Samuelovoj 12.7. Drugim riječima Natan mu kaže, Davide, kralju moj, ti si surovi ubojica. Natano je trebalo hrabrosti to reći kralju, no hrabrost je bila karakteristika proroka, glasnika Božih. Oni su bili živa riječ gospodnja. Svaki puta kada nas Bog suočava s vlastitom krivicom, s konkretnim grijehom na djeluje je proces milosti. Na nama je hoćemo li ustrajati u našem grijehu ili ga priznati kako bi zadobili Božje milosrđe. David je razotkriven pred prorokom, a zapravo je razotkriven pred Bogom. Kad nas Bog suoči s našim grijehom, a razotkrije pred njim, najbolje što možemo učiniti je da se iskreno pokajemo i priznamo svoju krivicu. David je to učinio. Sagriješio sam protiv Jahve. Čitamo u drugoj Samuelovoj 12.13. On je mogao dati i pogubiti Natana i nitko ne bi znao za ovaj razgovor. No on se kaje. Shvaća da je njegov grijeh puno ozbiljniji od onoga što je učinio drugim ljudima. On je sagriješio protiv gospodina. Pisac poslanice Hebrejima govori U je živa i djelotvorna riječ Božja. Ona je oštrija od svakog dvosjeklog mača, i prodire do rastavljanja duše i duha sklopova i moštine i može suditi nakane i misli srca, i nema stvorenja sakrivena pred njim naprotiv sve je golo i otkriveno očima onoga komu moramo dati račun čitamo u hebrejima 4 12 do 13 David je da sada potiskivao krivnju no riječ je duboko prodrla do njegovog srca. Prešutjeti sam htio, ali kosti mi klonuše od neprestana jecanja. Psalm 32.3 Sada se kaje i priznaje. Tad grijeh svoj tebi priznah i krivnju svoju više ne skrivah. Psalm 32.5 Nakon pokajanja dolazi do proštenja. Rekoh, priznat ću Jahvi prijestup svoj i ti si mi krivnju grijeha oprostio. 32.5 Mnogi potiskuju krivnju jer ne razumiju Božje prihvaćenje. Nekada je zato kriva i vjerska sredina koja ne pruža čovjeku nadu u Božje milosrđe, već mu nameće samo osudu. Onaj koji razumije Božje prihvaćenje i koji vjeruje Bogu i u njegovo praštanje, oslobađa se kroz priznanje krivnje. David će spoznati što znači Božje oproštenje i zato će uskliknuti blažen onaj kome je grijeh oprošten, kome je zločin pokriven. Psalm 32.1 Svoje pokajanje kao svojevrsnu ispovjednu molitvu David će izreći u psalmu 51. I zlo Učinjenost naše strane služi da bolje spoznamo Boga, da spoznamo njegovo prihvaćanje koje nema granica, spoznamo kako je njegova ljubav veća od naše krivice. Jedino čovjek koji je smogao snage i hrabrosti priznati svoju krivicu, može u istinu prihvatiti sebe i naći onaj mir koji svijet ne može dati niti ga oduzeti.